Ako ste ljubitelj pasa, ljubavna imena su savršena šarmerska imena za vašeg dragog ljubimca. Zašto? Naime, ta imena simboliziraju privrženost, ljubav, naklonost i naravno, vrlo su lijepa. Kako bi vidjeli ona najbolja imena, pogledajte video do kraja, lajkajte video, podijelite ga s drugima i naravno, pretplatite se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. A sada izgovorite svako ime i uživajte u predivnim ljubavnim imenima za muške pse i štence. Za sve koji posjeduju ženskog psa, izgovorite svako ime i uživajte u predivnim ljubavnim imenima za ženske pse i štence. Jeste li pronašli savršeno ljubavno ime za svog ljubimca? Ako znate za još neka lijepa ljubavna imena koja nisam spomenuo, imate prijedlog za novu listu imena, ostavite komentar ispod videa. Ako vam se video svidio, kliknite like, podijelite ga s drugima i pretplatite se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio za vas linkove o videima s najboljim, najjačim, najluđim, najljepšim, jedinstvenim, najslađim, najsretnijim, najnesretnijim imenima za pse i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!